Ovo je danas jedan vrlo važan trenutak u životu svih nas, a posebno Nataše i Andreja. Kažu, dogodila se neka kemija između njih dvoga. Ja ne bih rekao da je kemija. Da je kemija, možda bi negdje drugdje bili. Ja vjerujem da se dogodila jedna ljubav između njih dvoga i oni danas to žele ovjekovječiti. Danas oni postaju supruzi, muž i žena. Danas oni obećaju jedno drugom vjernost u dobru, u zlu, u zdravlju i bolesti. Danas obećaju jedno drugom ljubav. Došli ste u ovaj crkveni dom da pred službenikom crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati vašu ljubav svetim pečatom. Andrej i Nataša, jeste li ovamo došli bez prisile da potpuno slobodno sklopite ženitbu? Jesmo. Jeste li spremni da se u braku za svega svog života uzajamno ljubite i poštujete? Jesmo. Jeste li spremni s ljubavlju primiti od Boga djecu i odgajati je po zakonu Krista i njegove crkve? Jesmo. Andrej, uzimaš li Natašu za svoju ženu? Uzmam. Obećavaš li vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Obećavam. Hoćeš li je ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Hoću. Nataša, uzimaš li Andreja za svoga muža? Uzimam. Obećavaš li mu vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Obećavam. Hoćeš li ga ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Hoću. Nataša, primi ovaj prsten. Ljubavi i vjernosti. Amen. Andrej, primi ovaj prsten. U znak moje ljubavi i vjernosti. Sveti Duh.